Pa jedan od prvih poteza ove vlade bila je promjena tog zakona i teška, žestoka kritika Europske komisije da to što se želi učiniti nije u skladu s onim što je Hrvatska ispregovarala. Dakle, zakon koji je ova vlada naslijedila bio je u potpunosti usklađen sa europskim standardima sukladno zahtjevima iz poglavlja 23 i 24. Nakon toga slijedi pokušaj izmjene tog zakona, Europska komisija se protiv toga buni i slijedi 2.500 zamjena dužnosnika u cijeloj Hrvatskoj isključivo. Pa naravno, pa primjenjuje se retroaktivno zakon, pa to je cijela jedna priča sramotna za ovu vlast. Jer kako sad gospodin Bjelić govori o profesionalizaciji? 2.500 ljudi maknuto je sa svojih radnih mjesta. I oni su se, jedan dio njih, žalili, tužili državu i bit će vrlo veliko i vaše vrijeme obavljao posao. Samo dopustite. Ne, pa ne kritiziram. Da, i Krunoslav, gospodin Borovec je obavljao isto tako posao u poziciji. Ja ne kritiziram gospodina Bjelića, ja kritiziram vas. Ja kritiziram SDP, vašu vladu, koje ste išli mijenjati zakon kako biste mogli promijeniti 2.500 ljudi. Pa naravno da ste željeli promijeniti da bi mogli politički upravljati policiju. To radite, govoreći neistine.